Ostavljam bolest, uzimam zdravlje. Ostavljam bolest, uzimam zdravlje. Danas je naš najveći praznik, praznik Đurđevdan. To je naš tradicionalni praznik, praznik koji se na svoj specifičan način obilježava u gradu Visokom. Mi prije na dan dolazimo na izvor u naselju Carca, gdje dolazimo po izvorsku vodu. Na toj izvorskoj vodi točimo vodu koju nosimo kući i beremo pruteve, drenovine i vrbe. Nosimo također i crvene krpice koje vežemo za dren ili vrbu za svaku osobu u familiji, u porodci, gdje govorimo kad vežemo na osobno za svaku osobu, govorimo, ostavljamo bolest, uzimamo zdravlje. Također onu vodu koju nosimo kući, ujutro se rano budimo, s njom se umijemo prutevima kojim smo ponijeli kućama, udaramo po čitavom tijelu, znači u našim porodicama, familijama i govorimo da budemo zdravi, živi, da ozdravimo, jer je valjda to neki naš duhovni način za zdravlje. Mi smo jedan narod koji vjeruje u prirodu. Noć prije Đurđevdana, to je 5. maja, poslije omahe u Carci, dolazi se kući i dočekuje se, znači do jutra, 6. maja, Đurđevdan. Obično omladina, malo to više u ovo sad zadnje vrijeme, slavi do jutra, dočekuje jutro, uz vatru, muziku, a ujutro se rano budi i palimo roštilje. Obično su tu bogate trpeze, kako je za danas to reći bogate trpeze, jer je malo sve drugačije, više ništa nije kao nekada. Ali mi i dalje, znači, želimo i nastavljamo da pratimo i da dočekujemo svake godine Đurđevdan na isti način kao što smo i do sada.